Ja sam Mihael Kušen s Agronomskog fakulteta. Ovdje se nalazimo na Zavodu za ukrasno bilje, krajobraznu arhitekturu i vrtnu umjetnost. Ovo ovdje se zove pokušalište Maksimir, gdje zapravo dovodimo studente kako bi prošli i kako bi učili praktična znanja dobili iz područja ukrasnog bilja, odnosno iz dendrologije i iz cvjećarstva. Ovdje ne samo da uče proizvodnju, već i primjenu ukrasnog bilja, tako da imamo posađeno ovdje nekakve primjere kako bi to trebalo izgledati u praksi kod sadnje takvog ukrasnog bilja. Sada ovo proljetno vrijeme, to jest evo, kada je ovako lijepo i sunčano, u punom sjaju zablistaju ovi nasadi sezonski koji se sade u jesen, a to su najčešće kombinacije dvogodišnjih cvjetnih vrsta i lukovičastog bilja. Takav jedan je ovdje pokraj mene sa kombinacijom mačuhica, krupnog cvijeta i tulipana. Osim mačuhica od tih dvogodišnjih cvjetnih vrsta možemo vidjeti često još i potočnice, tratinčice. To su nekako najčešće vrste koje se sade, kažem, u tom jesenskom periodu, a zanimljive su kroz jesen i onda još više kroz ovo rano proljetno razdoblje. A nakon svog tog jesenskog, zimskog perioda, kada nam već lagano, ajmo reći u navodnicima, dosade na javnim površinama i već nam postanu monotone, onda se zato u kombinaciji s njima sade lukovičaste biljne vrste koje izađu u proljeće i dodatno nekako ožive tu cijelu sliku na gredicama cvjetnim. Idealna kombinacija su znači te malo višlje cvjetne vrste lukovičaste, kao što su tulipani, ali to mogu biti i narcise, kockavice, zumbuli. To su nekako najčešće vrste. Tulipani su zanimljivi posebno zbog toga što su čvrsti, uspravni, relativno dugo cvatu i dolaze u praktički svim bojama osim plave, tako da se onda kombiniraju sa ovim dvogodišnjim vrstama ili kontrastno, znači da je na primjer uz žutu da su nekakvi ljubičasti, tamni, ili ovako da su komplementarne boje, kao što ovdje imamo nekakve nijanse tih ljubičastih onda dvogodišnjih vrsta. Isto tako ružičaste, ljubičaste ili bijele boje tih lukovičastih vrsta, recimo tulipana. Narcise su recimo zanimljive kao najčešće u žutoj boji uz nekakve plave mačuhice ili one žute sa crnim, tako da tih kombinacija naravno može biti raznih, plus ne samo kombinacije boje nego i raznih uzoraka i načina sadnje, znači u nekakvim oblicima, da li su to trokutići, valovite linije, da li je pravilno. Ovdje možete vidjeti ovako u našoj ovoj jednoj kocki primjer, zapravo mi smo posadili mačuhice rubno jer su one niže i tulipane središnje kako ih ne bi zapravo sakrili, odnosno kako bi to bilo zanimljivo sa svih strana. Sadnja tulipana kao lukovičastih vrsta ide zapravo u isto vrijeme kada se sade i ove dvogodišnje vrste, što je dosta zgodno i onda praktično sve se odradi odjedanput. Lukovice se posade zapravo između tih dvogodišnjih vrsta, da li ovako grupirano ili pojedinačno, više manje svejedno, ovisi o dizajnu za koji se neko odlučio. Mačuhice se obično sade na razmak od nekih 10 cm i one se do proljeća zapravo popune taj razmak i više uopće nema praznog prostora, a tulipani su kada kreću onako uski, ušiljeni i mačuhice im ne smetaju, oni se zapravo probiju kroz njih i onda tek kada se ovako razlistaju pred cvatu dođu potpuno do izražaja to početkom proljeća. Sličan slučaj je i sa narcisama koje sam spomenuo i sa kockavicom koji isto su znači visoke vrste, oni se izdignu iznad ovih dvogodišnjih i onda zapravo dobijemo dodatan taj spektakl novih cvjetova, novu zanimljivost, ali zapravo i visinu na tim cvjetnim gredicama koje onda postaju u proljeće još uočljivije i zapravo zbog toga još zanimljivije zbog te visine, znači ne samo zbog različitih kombinacija boja.
Ta sadnja zapravo dvogodišnjeg i lukovičastog je nekako idealna kombinacija i jako je zapravo jednostavna za održavanje, odnosno održavanja praktički i nema tijekom te zimsko-proljetne sezone, jer ako se dobro pripremi tlo, te mačuhice ili neke druge dvogodišnje vrste, one popune prostor, tako da u pravilu sprječavaju rast nekakvih nicanje korova u većini slučajeva, a opet u to doba je relativno vlažno, blago vrijeme, tako da ne treba zalijevati. Lukovičaste vrste su super i znači u vrtovima ili kao lončanice ili ovako na gredicama, jer ta lukovica prilikom sadnje već u sebi sadrži sve potrebno da bi biljka procvala, znači sve hranjive tvari, tako da je ne treba dodatno prihranjivati i gnojiti takve površine i zapravo sa samom sadnjom tih kvalitetnih lukovica zagarantirano je da ćete imati ovako lijepu sliku u proljeće onda kada se oni razviju. Tulipani i ostale vrste koje cvatu sada na proljeće, oni se sade u jesen i postupak je znači, poprilično jednostavan, posadite ih, lukovica se tijekom jesenskog hladnog perioda ukorjenjuje i na proljeće izađe i procvate. Kod drugog tipa lukovičastog bilja, to su ove vrste ljetne cvatnje koje se sade u proljeće, bitno ih je saditi ne prerano, kako kada izniknu ne bi još došle u opasnost da ih mraz ošteti. Znači kako je kod nas granica mraza u kontinentalnom području tamo praktički sredina 5. mjeseca. Lukovičaste vrste se onda sade tek krajem koje cvatu u ljeti tek krajem travnja, znači 4. mjeseca. I treba im obično tako par tjedana da izniknu i zapravo kada se onda pojave sredinom 5. već je prošla opasnost od mraza. To je prvo na što treba računati. Ono što za sve lukovičaste vrste vrijedi, a to je da one zapravo vole rahla tla. Tlo ne smije biti preteško, preglinasto, znači ta priprema tla, prorahljivanje, barem na neku dubinu od 20-30 cm. Ako su preteška tla, onda se svakako preporuča dodavanje nekakvog pijeska, nekakvog humusa koji će to razrahliti, koji će poboljšati tu strukturu tla, jer zapravo jedino što lukovicama smeta je to zadržavanje vode i podložne su truležima. Ako je to osigurano, u pravilu nema nikakvih problema s njihovim uzgojem. Kod vrsta koje su za tu ljetnu cvatnju, koje sadimo u proljeće, naravno onda dok se potpuno ne ukorijene, to je taj 5. i 6. mjesec, dok se ne ustabile na tom mjestu gdje smo ih zasadili, treba redovito pratiti ako je sušno razdoblje da se zalije i treba znači ili dodati pri samoj sadnji nekako sporo otpuštajuće gnojivo ili tijekom sezone povremeno prihranjivati kako bi znači lukovica ima već dovoljno hranjiva u sebi ako je kvalitetna, krupna, da razvije cvat, ali da bi potaknuli da se što bolje razvije i taj zeleni dio i da za sljedeću sezonu ona skupi dovoljno energije da procvate opet vam sljedeće godine, morate onda prihranjivati tijekom te glavne vegetacijske faze, što je prvih tih 2-2,5 mjeseca kada se ona razvija. Što se tiče nekakve brige oko tog lukovičastog bilja kada završi cvatnja, u vrtovima, znači ako želimo da nam procvatu sljedeće godine, bitno je, na primjer, što je isto kod tulipana jako zanimljivo i mogu se vidjeti recimo one zanimljive snimke u Nizozemskoj kada kombajn prelazi preko polja tulipana i reže im cvjetne glave. Znači u tom postupku da se dobiju što kvalitetnije lukovice sljedeće sezone, da bi biljka procvala ponovno, potrebno je ukloniti taj zapravo plod koji se stvara, znači čim on odbaci latice, potrebno je otkinuti taj vrh, odnosno taj plod koji se razvija. Slično to zapravo je kod svih vrsta, znači kod narcisa i zumbula, svi ti ocvali dijelovi tog cvata se uklanjaju, a kod ljetnih vrsta naravno isto, samo onda je to otprilike krajem ljeta ili već ovisno od vrste do vrste kada završi cvatnja. Bitno je znači ne rezati listove, mnogima je onda to zapravo kao ružno i biljka je završila sa svojom zanimljivom fazom pa počupaju sve ili odrežu cijeli nadzemni dio. To se ne smije raditi, znači dokle god
vrsta ima zelene listove, zeleni nadzemni dio, njega treba pustiti da prirodno požuti, prirodno se posuši kako bi sva energija se pospremila u te lukovice ili druge podzemne organe. Ista stvar je i sa gomoljima i sa podancima kod nekih vrsta, tako da je to jako bitan faktor, pustiti da se sav zeleni dio prirodno posuši i tek onda možemo ukloniti. Kod ovih proljetnih lukovica, proljetno cvatućih, možemo ih vaditi u ljeti. Recimo za tulipane je posebno zanimljivo i važno da moraju zapravo provesti ljetno suho mirovanje, tako da iz tog razloga je dobro izvaditi ih kada se ti listovi posuše, kako bi lukovice skladištili na nekakvom suhom mjestu i kako bi zapravo u toj lukovici se tada zameće cvat za sljedeću godinu. Znači bitno je da su na suhom. Ako ostanu u vrtu, iz tog razloga ako je jako kišno ljeto ili ako nemaju puno sunca, onda obično česta je pojava i ljudi se dosta žale da im tulipani ne cvatu sljedeće godine. Znači on će opstati, on će preživjeti u vrtu ako ga ne vadite, ali ako mu nije bilo dovoljno suho, sunčano ljeto, on onda ne stvori cvjetove za sljedeću godinu. Znači mora imati to suho mirovanje. Nije sa svim vrstama toliko to bitno, recimo narcise su puno jednostavnije po tom pitanju, njih se u pravilu ne vadi, one ostaju i pouzdano cvatu iz godine u godinu, ali ovakve neke vrste kao što je tulipan koji potječe s tih zapravo suših područja, njemu je prirodno bitna ta to suho i toplo mirovanje tijekom ljeta, pa se zato vadi. Što se tiče ovih vrsta koje cvatu u ljeti, njih opet svakako u jesen moramo izvaditi jer su najčešće osjetljive na niske temperature, pa onda tijekom zime ih se pohranjuje na nekakvu opet suhi prostor, najčešće to je ili nekakav tavan ili podrum na prozračno, opet da se ne bi razvile nekakve bolesti na tim podzemnim organima, bilo da su lukovice ili još bitnije ako su gomolji koji su još podložniji, znači u vlažnim uvjetima nekakvom truljenju.